إذا كنت تريد أن تكون على مذهب السلف تعلم مذهب السلف وما هم عليه. Sljedeće pitanje, 23. da je drugo, nije bitno sad redoslijed, glavno sljedeće pitanje. Kaže, dešava mi se da zaboravljam da li sam klanjao ili nisam dok sam na poslu. I često sebe počnem preispitivati da li sam dobar vjernik ili nisam i to bude naporno za psiho. Pa onda da li sam klanjao kako treba, na primjer skoncentrišem se u namazu, bar pokušam i poslije mi opet duži miso, ma nisi ti klanjao kako treba, ponovi namaz, nisi klanjao 4 klata, klanjao se 3, radim kod oca u firmi koji ne klanja. To je pitanje, odgovor na ovo pitanje da, ovo, da su ovo klasične vesvese, odnosno došaptavanje šeitana koji, koji muslimanu, vjerniku, mu'minu hoće da oteža vjeru. Da mu oteža vjeru, da mu dovede smutnju u život, u poimanje vjeri, da mu, i odnosno da, da stalno se preispituje i zabavi time. Lijek za, za vesvese pozna klasični lijek, znači to da se zna da su ovo, znači sve ovdje što je navedeno, otprilike sve se vraća da su to vesvese. Doći vam još jedno pitanje vezano za vesvesu, pa ćemo tu spomenuti one osnovne smjernice za vesvesu, mada koga detaljnije interesi, znači ima jedno kompletno predavanje u kojem se govori o, o vesvesama, svejedno bila akideske ili fikske, a ima razlike u njima neki, slično je, sličan je put, način rješenja. Uglavnom, ovaj, znači ovo su vesvese i ima način kako se one liječi, i mora se osoba boriti protiv njih, u protivnom, znači može otići u ekstremno teško stanje, čak osoba da, da, ovaj, da, da doživi neku vrstu devijacije psihičke ili da ostavi vjeru, da, da ostavi praktikovanje vjeri zbog, zbog vesvesa. Dobro, doći vam još jedno pitanje vezano za vesvese, pa ćemo spomenuti one osnovne smjernice kako se bori protiv vesvese. Znači, ovdje je pojenta u tebe, znači nije ovdje riječ o tome, ovaj, to sve šeitansko dobacivanje u smislu toga da li si dobar vjernik, nisam dobar vjernik, prispitavaš sebe i tako dalje. Naravno da osoba treba se prispitivati, da treba podsjeti da radi što više dobrih dijela, ali ovdje, ovdje šta je navedeno, kako je navedeno, znači riječ je o klasičnim vesvesama, o došaptavanju od strane šeitana, gdje dovodi upitnost skoro sve ono što se radi od vjeri. Dobro. بدا غريبا إنما دعوة إسلامية